Bog. Nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću mu pomoć kao što je on. Tada Gospodin Bog oblikova od zemlje sve životinje poljske i ptice nebeske i privede ih čovjeku da vidi kako će koju nazvati, pa kako koje stvorenje čovjek prozove da mu tako bude ime. Čovjek nadjene imena svoj stoci, svim pticama nebeskim i životinjama poljskim. No čovjeku se ne nađe pomoć kao što je on. Tada Gospodin Bog pusti tvrd san na čovjeka, te on zaspa pa mu izvadi jedno rebro, a mjesto zatvori mesom. Od rebra što ga je uzeo čovjeku napravi Gospodin Bog ženu, pa je dovede čovjeku. Na to čovjek reče: na jednom, evo kosti od mojih kostiju, mesa od mesa mojega. Ženom neka se zove od čovjeka kad je uzeta. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu i dvoje njih bit će jedno tijelo. Riječ Gospodnja. Draga Veronika, dragi Hrvoje, u ime svih nas hvala vam na ovom današnjem danu. Hvala vam na ovom svjedočanstvu prave ljubavi. Ne govorim to zato što ste vi oni koji posjedujete pravu ljubav i da se sad svi mi moramo ugledati na vas jer vi živite pravu ljubav. Ne. Ali govorim to zato što je očito da želite biti svjedoci te prave ljubavi. Mjesec ne posjeduje vlastito svjetlo. Mjesec zrcali svjetlost od sunca i zato svijetli. Vaša ljubav zasigurno nije sunce. Kristova ljubav je sunce. Ljubav na križu. Ali vaša ljubav je poput mjeseca, jer vaša ljubav želi zrcaliti sunčevu svjetlost, želi zrcaliti Kristovu ljubav. Ja, Hrvoje Šintić, uzimam tebe, Veronika Miletić, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Ja, Veronika, uzimam tebe, Hrvoje Šintić, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga. Neka Gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolu što je pred crkvom očitovaste i neka se udostoji ispuniti vas svojim blagoslovom, što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja.
Bože, Ti si svojom moćnom snagom sve od ničega stvorio. Ti si svemir u početke rasporedio i čovjeka si na sliku svoju sazdao. Stvorio si mužu nerazdvojivu pomoć žene, da više i ne budu dva nego jedno tijelo. Učiš da nikad nije dopušteno razvrći ono što se tebi svidjelo kao jedno sazdati. Bože, Ti si tako uzvišenim tajstvom bračnu vezu posvetio i u ženitbenom si savezu predoznačio sakrament Krista i crkve. Bože, u Tebi se žena s mužem združuje